Dobro večer, poštovani gledatelji, gledate Bunicu. S nama je večeras hrvatski političar Anto Đapić. Dobro večer, Anto, dobrodošli u emisiju. Dobro večer, lijep pozdrav Marko vama i našem gledateljstvu. Vi ste u seriji već dvije godine vrlo snažnih istupa, rekao bih, obilježili hrvatsku suverenističku, ali i kompletnu nacionalnu javnost. Nazad nekoliko dana snažno ste reagirali u potpori Ivanu Anušiću, prijeporu, javnom prijeporu između njega i premijera Andreja Plenkovića. Zašto i o čemu se radi? Dakle, smatrao sam svojim obavezom reagirati na istup Ivana Anušića i na reakciju predsjednika HDZ-a i vlade na taj njegov istup, jer poznam Ivana Anušića nekoliko desetljeća. Dakle, tog mladića sam upoznao još kad imao 17 godina, kada je krenio Domovinski rat, koji je cijeli rat proveo na svim mogućim bojištima po Hrvatskoj, gdje ga se slalo. Bio je disciplinirani policajac, vojnik, što je god trebalo. To je obitelj koja je izgubila jednog člana obitelji, dakle on je izgubio brata u Domovinskom ratu. I vrlo dobro znam da Ivan Anušić nije srbofob. Ivan Anušić je sa Srbima ratovao kad je bilo vrijeme za ratovanje. I danas ni njemu, ni meni, ni vama ne treba neka bitka sa fantomskim Srbima dokazivati neko svoje junaštvo i hrvatstvo. Ali Ivan Anušić je u stvari se pokazao i kao političar, i kao župan, kao saborski zastupnik, kao čovjek koji nešto nije srbofob, nego je sa pozicije župana surađivao, pomagao i štitio pripadnike srpske nacionalne manjine, one koji prihvaćaju Hrvatsku kao svoju državu, poštuju njene zakone, poštuju minimum vrijednosti većinskog hrvatskog naroda itd. Dakle, ova njegova izjava koju je on dao je, da nije reagirao, ja bih bio iznenađen. Da on nije reagirao na izjavu Pupovca u Borovu selu, gdje je rekao da ubijeni hrvatski redarstvenici nisu to bili kao civili. Znači, ništa, nisu civili, onda uzmi sjekiru, čekić, nož, ubi za kolje, tako dalje. Dakle, Ivan Anušić je reagirao kao čovjek koji na svojim istupom on u biti štiti ostatak te manjine da ne bude manipulirana sa ovakvim izjavama u kojima posljednje vrijeme zaista radikalizira Pupovac to svoje ponašanje. Nemojmo zaboraviti da je Ivan Anušić se našao i u biltenu Srpskog narodnog vijeća, odnosno preko ovog njihovog novosti, kako se zove, biltena, koji oni dostavljaju iz taj departmentu preko američke ambasade u Buzinu, gdje je on svrstan u red ljudi koji šire nacionalnu mržnju prema Srbima kroz, ne znam, neku od izbornih kampanja, što je zastrašujuće. Ja mislim da je predsjednik vlade morao svog koalicijskog partnera pozvati na red zbog toga i upozoriti ga da takvo ponašanje koalicijskog partnera ne primjereno. On je za puno manje stvari prekinio koaliciju sa Mostom, što sam ja podržao tada, tako se ponaša lider. Lider, dakle, stranke, vlade je povukao potez kada je izbacio Most iz vlade na način koji je kompletna nacionalna javnost prihvatila jako dobro, jer nije pristao na ucjene. Međutim, posve je nejasno zbog čega on nije reagirao i upozorio Pupovca da ne mogu oni za njegovog potpredsjednika stranke, jednog od najsnažnijih ljudi u stranci, pisati nešto što zaista je laž i izmišljotina. Zbog toga, poznajući Ivana Anušića i znajući da on ima neki sustav vrijednosti ispod kojega on nikad neće ići, smatrao sam svojom dužnošću podržati ga i dati do znanja. Da ja nisam novim izborima podržao Osječko-baranjskoj županiji, gradu Osijeku, Anušića i Radića, zbog toga što Anušić samo dobro vodi županiju, vodi izvrsno je vodi, nego zbog toga što znam da je na istoku Hrvatske, koji je najvažniji u ovom trenutku Zagreb, geostrateško područje u našoj domovini, da takav fajter, takav čovjek nama je prijeko potreban, prijeko važan, jer on, uvažajući svu složenost politike koja je danas u Hrvatskoj, jest posebno vladajuće koalicije, da postoje granice ispod kojih on neće ovoga ići. I zbog toga smatram da je moja potpora, kad sam ja njemu koalicijski partnera, mi smo i prijatelji godišnji, sam morao reagirati, jer mislim da će i ovi izbori u Osječko-baranjskoj županiji pokazati da će listom, ja mislim gotovo plebiscitarna potpora Slavonaca i Baranjaca biti za Ivana Anušića, jer on to i zaslužuje, jer on je onaj dio HDZ-a
Dakle, onaj dio HDZ-a koji se zna, kojeg predsjednik Tuđman znao nazivati starševićanski dio. Ako u HDZ-u postoji starševićansko biračko tijelo, postoji snažno, izuzetno snažno. I kad sam ja bio među osnivačima HDZ-a, sam se doživljavao tim dijelom te političke stranke, onda je to Ivan Anušić. Dakle, on to predstavlja, on je stup stranke i on je ovakvom svojim jednom izjavom osnažio kompletan HDZ. Rekao bi da je osnažio i predsjednika stranke Plenkovića. Mislim da on treba to na takav način iščitavati, jer ne može se tolerirati to što se događa u Borovu Selu na dan kada se redarstvenici obilježava se njihova godišnjica. I ne samo to. U posljednje vrijeme cijeli niz provokacija koje idu iz SDSS-a su toliko provokativne da se na njih mora reagirati. Dakle, ne što će reagirati ja, što će reagirati neko drugi. Mora reagirati glavna politička stranka u Hrvatskoj, mora, da budem do kraja jasan, reagirati predsjednik vlade. Gledao sam... Ali ne na način da kritizira svog čovjeka, a da Pupovca niti minimalno ne upozori da to što on izjavio Borovu Selu, da je to raskid za prekid koalicije. Znate, pa nije ni vlast sveta krava. Pa ako se gubi većina, gubi se većina, ali se mora voditi računa da je dostojanstvo i ponos naroda vrlo bitan. Ne mogu na Srbi ugroziti ništa više. Pitanje Srba u Hrvatskoj riješio Franjo Tuđman. Olujom, Bljeskom i svim vojnim operacijama, pregovorima sa diplomacijom, sa svim. Dakle, pitanje je Srbo-Hrvatsko riješeno. To sad što oni rade u Hrvatskoj, što se Pupovac vadi i čupa, jer ga je Milanović odrekao. Znate, njega je Milanović ga je stavio da je on ad acta i sada on s radikalizacijom svojih političkih pozicija pokušava držati sebi vodu iznad glave, ali time dovodi u problem funkcioniranje koalicije, odnosno dovodi u problem funkcioniranje unutar samo HDZ-a, jer sve više ljudi to sve teže i teže prihvaća. Kasnije ćemo se dotaknuti, još ćemo nastaviti razgovarati o potencijalno opasnim implikacijama te tolerancije Plenkovićeve i reakcije prema Anušiću. To nije samo pitanje odnosa njih dvojice, o tom ćemo još govoriti. To je najmanje samo pitanje. Imat ćemo i primjere i priloge kad je to u pitanju. Međutim, zanima me jedna stvar. Jedan dio opozicije, gledao sam Vesna Vučemilović, vaša suparnica, odnosno Ivanova suparnica u Osječko-baranjskoj županiji, kaže da je to igrokaz. Je li to igrokaz? Pa, Vesna Vučemilović sinoć je u Bujici ponijela se zaista neprimjereno u odnosu i prema Anušiću, u odnosu prema meni. Dakle, ja nju ne poznam, tu ženu. Nisam je nikad u životu uzeo u usta. Nisam njenog brata kao osobu, nego u odnosu samo kao u odnosu na političku utakmicu koja ovoga traje. Dakle, ona je rekla da je to igrokaz, tako dalje. Za njih je, malo ću se našaliti, za njih je sve igrokaz, voda duboka, za njih je sve vic, dosjetka. Dakle, kada je bilo prošle godine u Okučanima, onda je, kada je rekao Milanović da treba baciti ploču HOS-a iza Senovca negdje u smeće, tako dalje, na to je njen brat reagirao na način da je to Afrikancija, šaljivđija i tako dalje. Prema tome, to je jedan model koji ili floskula u realnom sektoru i tako dalje. Dakle, to je nešto što je posve neprimjereno. Dakle, Ivan Anušić je kao župan, izvanredan župan bio, ali ja nisam njega s njim išao u koaliciju samo zbog toga što je odličan župan, nego što je on u političkom smislu najsnažnija osoba na istoku Hrvatske danas, koji nama upravo je melem na ranu kod ovakvih situacija gdje on pokazuje da i hrvatska vlast neće tolerirati ni dopuštati Pupovcu da radi ono što radi. Opet ću naglasiti, nije Pupovac nama opasnost u smislu sigurnosnom. To je jedna druga priča. Međutim, i ponos i dostojanstvo su kategorije i simboli su kategorije koje su iznimno bitne. Ne mogu u Borovu Selu opstati spomenik hrvatskim darstvenicima i spomenik Šoškočaninu. To nije lokalna priča, kako često zna reći Plenković, da je to pitanje lokalne samouprave. Da, on je upravo na tu reakciju kad je Milanović došao nakon 100 godina i nakon toga što ima ovlasti u rukama, navodno ruši taj spomenik. Plenković je rekao i meni je to neprihvatljivo. Ja ne znam kako vi na to gledate, da je to pitanje lokalne samouprave. Jesu li Tito i Šoškočanin i slične stvari pitanje lokalne samouprave? Apsolutno da nisu. To su stvari, dakle, odnos prema komunizmu, prema Titu se
mora regulirati zakonom, kao što se mora regulirati i odnos prema Domovinskom ratu i agresija na Hrvatsku se mora regulirati zakonom kad govorimo o komemorativnim politikama, politikama spomen obilježja i tako dalje. Prema tome, najlakše prebaciti odgovornost sa sebe na lokalnu samoupravu. Ustavni zakon o pravima manjina, usvojen 2002. godine u doba SDP-ove vlasti i HSLS-ove, govori, ne znam točno koji članak, nije ni bitno, govori da predstavnici nacionalnih manjina imaju pravo u mjestima u kojima su oni većinska etnička zajednica, mogu davati imena ulica, trgova, škola i tako dalje osobama koje smatraju da su dio njihove vrijednosti, tradicije i tako dalje. Međutim, moraju se uvijek napraviti izuzeci i mora se jasno definirati što je to što ne vrijeđa temeljne vrijednosti hrvatskog društva. To je ovaj primjer, nije to jedini primjer koji imamo u Borovu selu, a da ne govorimo o Titu. Prema tome, ne može pitanje imena Titovog trga u Zagrebu biti, ili u Opatiji gdje postoji, da, ne može biti samo pitanje lokalne samouprave. Pa nije Zagreb klasična lokalna samouprava. Zagreb je srce Hrvatske. Prema tome, to su stvari o kojima se očito da moramo povesti ozbiljnije računa. Ja sam u svojoj kampanji predsjedničkoj upozoravao na tome da je potrebno donositi zakon o komemorativnim politikama u Hrvatskoj. Mi ga sada nemamo i taj bijeg od toga da se to zakonski regulira prepušta avanturistima, provokatorima da rade ovo što rade u Hrvatskoj, kao što je slučaj u Borovu selu. Ne nabacuje li zapravo Plenković svojom ignoriranjem, svojim zapravo neiskazivanjem interesa, ne izbjegavanjem zaštite temeljnih nacionalnih vrijednosti, pa i svoji prvorazredno važni ljudi u okviru nacionalne politike, zapravo ne iskazuje li on na taj način zapravo ne daje li alibi zapravo za radikalizaciju takozvane desne scene? Zašto to govorim? Naime, vi ste žrtva srpsko-hrvatske takozvane trgovačke koalicije, vi i Stranka prava koja je u to vrijeme bila desna alternativa. Tada su mnogi sudionici današnjeg Domovinskog pokreta, Mosta, različitih politika, pravaša, suverenista, ne znam nija, glasovali i podupirali tu koaliciju. Danas Vesna Vučemilović, koja je meni je iskreno žao to reći, koja je poznatija kao sestra zapravo nečija i koja u svakoj drugoj rečenici ističe da je doktorica znanosti. Tako da ispada da nema u Hrvatskoj nego 2-3 doktora znanosti. Brat i sestra i tu i tamo Željka Markić, ne znam nija koja, desetine tisuća ljudi to uopće ne spominje, ali to je stvar pristojnosti i kulture. Dakle, oni sada preuzimaju dakle, taj prostor koji Plenković svojim neinteresom ostavlja i pokušavaju zapravo kapitalizirati na taj način udarajući na stupove Medveda u vladi, Janušića dakle, kao potpredsjednika stranke. Kako iskoračiti iz toga, gospodine Đakić? Znate šta, dakle, još jednu rečenicu, ne želim koristiti dragocjeno vrijeme u vašoj emisiji na Vesnu Vučemilović, ali kada je već dodirnula u mene, a nije trebala, nije imala razlog, ali ja nisam kroz ovu kampanju dotaknuo ni jedan put njihovog kandidata u gradu Osijeku za gradonačelnika, niti nju kao županicu. Ja moram kazati da je njen brat izbjegao dvoje posljednje izbore. Nije išao u Slavoniju gdje je rođen, gdje je živio, gdje je logika bila da ide na izbore. Jer je on 2008. izgubio od mene Hametice, izgubio izbore. Ona je spomenjala jučer u emisiji dosta nesuvislo neku aferu oko sportske dvorane. Ja ću spomenuti zbog svojih glasača, birača i potpore mojim partnerima u Osijeku. Ja sam 2007. slušana bila vlast u gradu Osijeku zbog izmišljene afere o dvorani. Nakon sportskoj dvorani u Osijeku, otvoreno znaju o čemu govorim. Ja sam nakon tog rušenja mene s vlasti, ja sam 2008. dakle, kad sam klekao i na parlamentarnim izborima, potukao njenog brata do nogu u gradu Osijeku, usprkos na leđima te izmišljene afere o sportskoj dvorani, gdje on usprkos svega toga energično želio da bude gradonačelnik. Tada se gradonačelnik birao iz redova gradskih vijećnika. Ja sam dobio duplo više mandata. Ona je jučer spomenula bez ikakvog razloga i povoda nešto da je dvorana po meni trebala koštati 800, pa je napravljena za 200 milijuna kuna. Ja bih rađe nju upozorio da kada na takvim stvarima, da onaj ko kaže šta hoće, čuje šta neće.
A ja ću sad reći šta bi ona mogla ovoga čuti. Ona bi mogla čuti to da Miroslav Škoro nakon gubitka izbora u gradu Osijek od mene se povukao iz sabora. Ne zbog toga što je njemu bilo dosta svega, nego što se on morao povući. A on, mu je Sanader tako naložio. Ja pozivam Ivu Sanadera, neka me demantira ako ja to lažem. A ako oni budu nastavljali prema meni i sa takvim bezrazložnim i glupim napadima, ja ću ići korak dalje pa ću odgovoriti. Jer moraju svi znati da je meni nađeno crno ispod nokta. U materijalnom smislu, u financijskom smislu, dok sam bio narodni zastupnik, dok sam bio gradonačelnik, mene ne bi mogao niko sačuvati. Pa nije sačuvan jedan Ivo Sanader, Polančec, ministri padaju redom ko kruške sa voćke. Zar neko misli da je nešto o Anti Đapiću bilo nečasno dok sam obnašao dužnost gradonačelnika da bi mene poštedio osječko sudstvo, osječki USKOK? To je nekorektno krajnje. Zato upozoravam gospođu Vučemilović, neka me se ne dotika. Pa neće se nije dotikavati ovoga nje. Ako sam vas dobro razumio, ja sam čuo te priče u Osijeku i to od ozbiljnih ljudi, da nije savjest u pitanju bila. Ma kakva savjest? Pa gdje bi Škoro napustio mjesto u Saboru? Molim vas, o tom nema govora. U Saboru je jedan čovjek samo napustio svoj mandat kad je procijenio da je bilo vrijeme, to sam bio ja. Ja sam zaključio da je možda vrijeme da prepustim poziciju mlađem čovjeku. Tu sam pogriješio grno, to je bio katastrofa. Ali sam ja procjenjivo, ajde ako možda možemo poraviti pravaštvo, nisam prošao dobro na izborima, prepustit ću tvoj jedini mandat koji smo mi kao stranka prava imali. Ja sam ga prepustio, on to povjerenje moje iznevjerio. Nećemo nime spominjati, ali ga ne zaslužuje, ali nije bitno. Ali da saborski mandat se ne prepušta u pravilu. To nije, Škoro nije taj koji bi to prepustio. Ali ja ne bi, dakle, ja pozivam, a da ne govorim o tome da je moj nekadašnji prijatelj Velimir Bujanec u tom komplotu napada na mene sinoć je stavio sliku moju, ne znam, kad sam ja igrao košarku i tako dalje, dakle, valjda se drugujući mom fizičkom izgledu, kao da njega ovladala neka manekenska ovoga situacija. Ja i sad njega pozivam. Ako išta oko mene imaju, pozovite mene u Bujicu, pozovite Škoru u Bujicu, zajedno, pozovite najjače svoje dute koje imate. Neka dođu ovdje. Dakle, evo, ne volim vama, drago mi da vi pozivate. Spreman sam raspraviti sa svima njima o tome što jest, a što nije hrvatska desnica. Vi kad ste malo prije rekli da je ova priča oko Pupovca ide na ruku ovoga desnici, to nije hrvatska desnica. Hrvatska desnica se ponaša racionalno. Hrvatska desnica ne smije se ko somovi upadati ovoga u mrež. Ja samo sjećam se one rasprave kada je Jeckovica u Hrvatskom saboru bacila kost Čipi Mlinariću. On se uvatio ko zadnji papak politički, počeo napadati Medveda koji je najjači, najsnažniji stup hrvatskih branitelja Domovinskog rata u ovoj hrvatskoj vladi. Pa da nije jasno šta se hoće postići. Tamo je Medvedova fantastična samokontrola je spasila to da on ne počne govoriti o Čipi, što on i o njemu zna i može ovoga govoriti. Znači ćemo mi hrvatski branitelji koji smo gradili ovu hrvatsku državu stvarati, ratovati zbog nekih uskih stranačkih interesa, još gore zbog osobnih interesa. Zbog toga upozoravam Domovinski pokret. Ja ne gledam Domovinski pokret jedinstveno. Tu ima ljudi koje ja poštujem, koje ja cijenim. Danas imamo jednu prepisku s jednim članom koji simpatizira tu priču. Svojim starim jednim prijateljem sam se polemizirao sam preko Facebooka. Ali šta je poanta? Kad ja otvorim, kad mene se napada na tim društvenim mrežama, to je u pravilu su ljudi iz pokreta. Ali tu je Ante Prkačin. Ne mogu ja biti protiv, ja s njim, ono što on govori, ja potpisujem ovoga svaku riječ. Tu je dojučer bio Vrkjan koji je kod vas emisiji izvanredno nastupao hrvatske interese. Ali molim vas, ali tu je i Bartulica koji je bio savjetnik Josipovića kad je on u Jeruzalemu govorio o ustaškoj guji. Teško klevetao hrvatski narod. A da ne govorim da je u Bosni i Hercegovini izravno optužio, dakle ne imenom, ali je govorio o tobožnjem zločinu hostovaca hrvatske vojske u Koraćama, gdje je zapovjednik bio Ante Prkačin. Dakle, izravno je prozvao Antu Prkačina Josipović. Bartulica je to šutio da je Prkačin kasnije išao u Banja Luku na televiziju govoriti o tome šta se točno tamo događalo. Prema tome, a s druge strane, ono što je najbitnije, ovo su već treći izbori
od predsjedničkih, parlamentarnih i sad ovi lokalni, u kojima je izravno brat Vesne Vučemilović rekao u sučeljavanju da nema ni inače da nema ni govora da bi u drugom krugu Domovinski pokret podržao Filipovića ako bi ušao u on u drugi. Dakle to je nastavak jedne politike koja je iracionalna ili iza nje nešto puno dublje stoji. Idemo se zadržati malo na tome i to ćemo pitati, ali zadržimo se sad malo na ovoj kampanji. Mnogi se slažu da se ne pamti prljavija kampanja ili to nažalost desnice. Obično je ljevica prednjačila u toj prljavoj kampanji, izmišljale se afere, napadalo drvljem i kamenjem na svakoga sa desne scene iz desnog spektra, na vas, na HDZ, kogod bio na čelu HDZ-a. Međutim, ovdje imamo jedan koncentrirani udar na Plenkovića, koga kritizirate evo i vi. S druge strane se, dakle, generalno udara po svakome koje, dakle, u HDZ-u i to se smatra i sa desnice, što je najbitnije, dakle, lopovlukom, korupcijom, izdajom. Uzimo primjer, recimo, mladog kandidata za gradonačelnika Zagreba, Filipovića. Da. Koji po mnogim ljudima koji ozbiljno analitički gledaju neke stvari, nema konkurencije u toj priči. Apsolutno je, dakle, i čistiji i pametniji od sviju sudionika, međutim, naravno, opterećuju ga slabosti zagrebačkog i nacionalnog HDZ-a. Međutim, tomu je s jedne strane ta nacionalni HDZ prednost. Kampanja koju, evo, vi ste spomenuli u emisiju sa Z1, koja se protiv njega vodi, koju vode ti ljudi... Ona je nečasna, ali ta kampanja se uklapa potpuno, gospodine Đapiću, i nešto, recimo, nedavno su imali, pa ću zamoliti režiju, da mi puste ovu scenu i priču o izdaji kad je u pitanju komemoracije u Borovu selu. Zamolit ću da mi puste zahtjev Krpelja, dakle Udruge specijalne policije iz Vinkovaca, Vladi Republike Hrvatske za pokroviteljstvom. U tom zahtjevu se moli vladu, predsjednika vlade da ih se primi, to naši gledatelji mogu pogledati na ekranu, i da budu pokrovitelji. Nema spomena o novcu. Zato što Ministarstvo branitelja u svom godišnjem proračunu i financiranju udruga financira obilježavanje toga datuma. A sad molim režiju da puste i ovu drugu, dakle, rješenje, zaključak vlade u kojem se vidi jedna ozbiljna administrativna, ja bih rekao, špranca, međutim i pogreška. Tako da. Odobrava se pokroviteljstvo, a zbog toga što je ministarstvo nositelj financiranja, Ministarstvo branitelja, upozorava se da se vlada ne preuzima, dakle, dodatne obaveze. Ta emisija na Z1, nesretna, da budem iskren, žao mi je i bivše kolege, koga više ne mogu tako zvati, i tu i te televizije i svega što se događa oko tih ljudi i gledatelja, ona je od toga napravila nevjerojatnu konstrukciju i priču o izdaji. Nakon toga slijedi konstrukcija o Filipoviću. Kamo to vodi? To ne ide u dobrom pravcu. Dakle, ja sam i rekao i ponovit ću da je Škoro zaista fajter. On je trebao ići na izbore u Osijek. Onda bi ja išao na izbore u Osijek. Ovako ja nisam upotrebel, imam tvoje kandidate. Međutim, da je se on pojavio na izborima u Osijek, ja bi još jedan put išao da čisto da kroz izravnu kampanju i sučeljavanje pokažemo da podučim šta je u stvari hrvatska nacionalna desnica. Samo ću se trenutak vratiti ono što ste me ovoga pitali malo prije kad sam ja izgorio u tim odnosima Sanadera i SDSS-a. Dakle, tada je HSP i ja smetali jer je moja politika bila čvrsta, nacionalna, ali koja nikad nije išla na rušenje Hrvatske demokratske zajednice. Dakle, ja sam smatrao da naša politička opcija koju sam ja predstavljao, koju danas zagovaram, teško može doći do više od 50%, da može doći preko 50% mandata u Hrvatskom saboru i da ona mora u jednom snažnom svojom nazočnošću u Hrvatskom parlamentu biti korektiv politike, ali da ne smije nikad dovesti u pitanje tome da matična stranka koja je državu Hrvatsku stvarala, dakle Tuđmanova stranka, da dođe u krizu, da dovedemo na političke pozicije, ne znam, Grbine, ili slične, ili Milanovića i tako dalje. I u tom pravcu rušenje mene kao predsjednika stranke, nije to ništa osobno bilo, to je išlo na rušenje mene koji sam zagovarao takvu politiku, da bi se tada urušila i Hrvatska stranka prava, koja je nakon toga što sam ja povučen, maknio se praktički, nisam više mogao to psihofizički izdržati taj pritisak, je stranka prava praktički nestala i na tom prostoru nacionalne desnice stvaraju se pokreti, stranke koje nemaju blage veze u smislu konzistentnosti nacionalne politike, ne znaju šta hoće, ne znaju šta žele i u manjku ozbiljne politike
koju sam ja, na primjer, predstavio na izborima predsjedničkim preko vukovarskih teza i svoga programa, njima je mana s neba Pupovac. Dakle, šta bi Bujanec govorio o svojim emisijama da nema Milorada Pupovca, da on nije dio hrvatske vlade, a i obrnuto. Šta bi Pupovac radio da nema ovoga njih? To je. I onda u tom kontekstu, kada vi vidite ovoga kandidaturu Škore u Zagrebu, jasno je, on njemu je savršeno jasno da on ne može ući u drugi krug. Njegova intencija je glavna da nezadovoljne ljude iz HDZ-a privuče 7-8%, sad ne, da mu ne daje možda prevelik značaj, ali više nego dovoljno možda da Filipović ne uđe u drugi krug i da drugi krug uđe, ne znam, ili Klisović ili da uđe neko drugi. Jer jedini čovjek koji može pobijediti, stranka koja može pobijediti ovu novu ljevicu, u stvari koja je puno radikalnije opasnija od ove stare ljevice, koji može pobijediti tu novu ljevicu je Filipović zbog svoje čistoće. Jer nije imao nikad se iskompromitirati u krajnjoj liniji sa svojih 35-36 godina, sa najvišim titulama, znanstvenim, sa odličnim fizičkim izgledom, sa elokvencijom koja se dana u dan sve više pokazuje i sa jasnim političkim porukama koje je posljednji dana ovoga pokazao i najsnažnije stranke u Hrvatskoj koje za njega ovoga stoji, on u drugom krugu može pobijediti. Ako su mi pametni. Zbog toga ja na ovakav način govorim ne da bi ja obrlatio Domovinski pokret, da bi ja obrlatio Troskota i moj. O tom nema govora. Ja se obraćam biračima grada Zagreba, ali bitka za Zagreb je bitka za Hrvatsku. Mi smo u Slavoniji zatvorili priču. Mi ćemo u Slavoniji uvjerljivo pobijediti u gradu i županiji i samo trebamo odraditi to kako treba, kako Bog da pojeda tehnički, ne trebamo se opustiti i tako dalje. Međutim, prava je borba u Zagrebu jer je ovo prilika po prvi put da baš nacionalna opcija nakon Tuđmana dođe po prvi put na vlast u gradu Zagrebu sa Filipovićem. Nećemo se tek tako samo zanemariti ono što smo počeli razgovarati o Plenkoviću i njegovim političkim propustima na čelu države. Idemo ovako. Radikalizacija društva, kaos koji se stvara u javnosti. Dakle, nažalost, prednjači desnica, ova emisija sa Zedan televizija s nevjerojatnim lažima koje se vide. A to je kripto oni, desnica, Marko. Oni, ali, ja njih nazvat desnicom je to njima mainstream podilazi. Znam. Oni nemaju veze sa desnicom, oni ne znaju ništa. Dakle, ja znam, ovdje su recimo, što znači biti ovoga desno? Dakle, što znači biti nacionalna desnica? Ovdje ste i u vašoj emisiji spominjalo i ovoga iz Splita Puljka koji je ono pjevao hrvatske ratne pjesme, evo zore, evo dana tamo. Pazi, pa pjevao je... Pa, ratne i lustaške. Pa ja bih to rekao ratne. Dakle, jako meni ja ne bježim ni ovog izraza, međutim ja bih rekao da su to ratne pjesme, jer hrvatska vojska ima svoju ratnu tradiciju, o čemu ste govorili vi lošo ovdje, na način da ne može biti ovoga kvalitetniji i bolji. Dakle, i ustaški pokret je dio hrvatske vojne povijesti i tradicije. Peđa Grbin je pjevao Čavoglave. Moram priznati, ja ne znam jeste li svjesni toga da je ovo prvi put da neko, dakle, kategorizira i Juru i Bobana i Čavoglave i cijelu tu strukturu. Pa i Matu, pa i kao, Škorinu Matu. Kao ratne pjesme. I moram to priznat da mi je to me oduševljava takav pristup stvarima i Hrvatska zapravo upravo traga onog što je lošo govori ovdje i ovo što sad vi namećete kao novi termin. Evo da završim samo ovo oko ratnih pjesama. Dakle, a pjevo je Puljak, evo zore, evo dana. U Osijeku u Vegi, dakle to je bio disko klub, tako se zvao, ja sam Bridget zalazio, ali znam da je tamo Sandi Cenov pjevo, evo zorevo dana, 90. godina, dok je Ante Prkačin držao ovoga Vegu. Pjevao je Stavros, evo zorevo dana. Dražen Zečić najbolje pjeva, evo zorevo dana. O tom slu neću govoriti. Ali nikad nećete čuti da je Miroslav Škoro pjevo evo zorevo dana. Evo ja, da on je bio disciplinirani član Hrvatske demokratske zajednice, znao je da to ne bi trebalo. A vi ste nedisciplinirani bili. A ja sam pjevao kao pravaš, dakle i kao HDZ-ovac i kao pravaš. Ja sam izgubio grlo u Vitezu i Livnu kad sam s Thompsonom ovoga pjevao evo zorevo dana. Prema tome, ja govorim o toj vjerodostojnosti. Dakle, neko je 90. godina vodio Domovinski rat, a neko od 2020. pravi Domovinski pokret. Pazite, hoću kazati da ulazak u taj prostor koji je ostao nepopunjen raspadom i rušenjem Hrvatske stranke prava, a rušenjem mene, pokušava se na nasilu hibridno popuniti, ali ne zato da bi on bio korektiv Hrvatskoj demokratskoj zajednici, nego da bi se ostvarili neki drugi politički ciljevi kojima moramo povesti računa o čemu se točno radi. Sjetite se da je napad na Kolindu Grabar-Kitarović počeo kada ona jasno, čvrsto i snažno podržala
to sam LNG, htio, dakle, LNG, to da. Sam htio da ljudima razjasnimo da se tu ne radi samo o koncepcijskim ideološkim bitkama. Uopće nema ideoloških pitanja. To me zanima. Ovdje ideološki pitanje, ovdje je bila bitka Kolinda Grabar-Kitarović je na nju krenio napad kada ona jasno podržala američki projekat LNG-a i bio je dobar i Plenković dok on se oko toga nije jasno očitovo. Kad je Evropska komisija prihvatila taj projekt. Kad je on to podržao, onda i on više ovoga nije valio. Dakle, mi smo danas dosta kritični prema Plenkoviću oko ove politike svjetonazorske i to. Međutim, treba jasno dati do znanja da on odlično vodi vladu, da se on nosi izvrsno sa krizom, da ljudi to prepoznaju, da ljudi to cijene. Međutim, on ne smije podcijeniti emociju hrvatskog naroda. Ja sam to više puta rekao, ne samo kod nas u emisiji i tako dalje. Na istoku Hrvatske nije ista stvar dati izjavu Pupovcu kao što može ovdje kada se ili u Osijeku. O tom se mora povesti računa da se ne može tvoj iskorak i tvoja tolerancija koja je velika, da se ona ne može zlorabiti na način na koji se to radi. Kada je on napravio koaliciju sa Pupovcem, ja se tome nisam protivio. Ja sam smatrao da on je pobjednik izbora bio gotovo apsolutni i bila logična stvar da on sa manjinama napravi većinu. Zašto ne bi napravio? Dakle, takav je ustavni zakon, to mu omogućava, oni imaju pravo na svoje manjince. Zašto je držati od sebe, treba je ovoga privući sebi. Međutim, Pupovac je morao biti u funkciji HDZ-a i u funkciji Plenkovića. Hrvatske države. Prije svega, a ne ovoga biti obrnuto. I to i postojanje Pupovca na ovakav način i tobožnji sukob između Pupovca i Bujanca, u stvari, tu čak ne bih pominjao Škoru, to je daje smisao postojanja i jednima i drugima, a njima treba u stvari isušiti močvaru, treba im izmaknuti stolicu. Ovako, kad govorim o Plenkoviću, nije mi namjera sad lupat po njemu, dakle, ali moramo upozoriti na jednu stvar. Recimo, sad ću zamoliti režiju da im puste jedan prilog, plaćeni oglas takozvanog portala, ja ne znam zapravo i šta je to, neka skupina iz Slavonskog Broda, navodno, koja se zove Priznajem HR. Tragom ove priče i najave koju je Velimir napravio u svojoj emisiji da će se tek saznati kad se i gdje je krstio Davor Filipović. Da, to je strašno. Dakle, to su strašne prljavštine. Dakle, nakon da je tog, čak tako, to nije razina predizborne kampanje. Hrvatsko se ne mjeri po krvnim zrncima, nego podnosu prema domovini. Ali gledajte, to bi Bujanec morao dakle, znati. Taj portal, molim režiju da mi emitira zapravo taj oglas, plaćenim oglasom. Strašno. Širi dakle, laži koje su već demantirane potpuno, znači, vrlo vjerodostojno. Znači, nije im tema, pazite, nije im tema Tomašević nego Filipović. Vidite ovo, Ante, ali bit je sljedeće i za to želim razgovarati o tome. Dakle, vlada Andreja Plenkovića, ova, i to ne Pupovčev ministar ili nekao potpredsjednik vlade, nego Nina Obuljen, na početku mandata daje tom portalu 1.300.000 kuna potpore za nešto. A koliko novostima još, da? Pa gledajte, novosti sad, to je već problem nacionalnih manjina. A ovdje se radi, dakle, je li to, dakle, šta je na taj način zapravo kakvu vlada poruku šalje? Dakle, s jedne strane pumpaš nekoga novcima, s druge strane desetine tisuća ljudi nemaju mogućnost, nemaju potporu ljudi koji se zalažu za autentične nacionalne vrijednosti, a takav portal širi nevjerojatne laži zapravo čovjeku ni krivu ni dužni, to je kazneno djelo. Apsolutno. Prema tome, to što se radi mladom Filipoviću, ja u početku nisam bio previše involviran u tu kampanju, međutim, kad sam vidio na koji način, to me moja kćer upozorila. Ispričavam se, zamolit ću režiju, samo dajte mi, molim vas, ja nisam uočio da ste mi pustili onaj, dakle, priznajem oglas o Filipoviću. Dakle, ona je mene upozorila, kaže, ti tata pratiš šta rade ovom momku. Kažem ja, pa nisam nešto. Dakle, onda sam malo ušao dublje u problem. Dakle, ta kampanja koja se protiv Filipovića okrenjala i svi su protiv njega, to je zato što ima snagu. Što ima snagu da može pobijediti na izborima. Dakle, nestankom Bandića, kako je otišao pokoj mu duši, otvorila je se prilika da hrvatska opcija pobijedi u Zagrebu. Ali ne može pobijediti ovako. Ako su tobožnje te neke, ajmo reći, desno centra neke ili centrifičke pozicije u kojima spada, ne znam, Most tobože, u kojima spada Domovinski pokret, u kojima spada čak i Vesna Škare Ožbolt, neke percepcije da ona bila član HDZ-a i tako dalje, da su oni svi unisono protiv Filipovića, pa zašto? Pa šta je sa taj momak njima, recimo, kao osoba prvo zamjerio? Nije ničim. Kao drugo,
ta priča da je on bio isto dio vladajuće većine, pa naravno, pa šta je on trebao rušiti sebe sa vlasti? To je ista priča ova kao za Plenkovića, pa šta neće ostala skopati koaliciju da siđe sa vlasti u doba najveće krize zdravstvene u državi, u doba kad se završava Pelješki most, to je jedan najveći povijesni događaja ovoga u Hrvatskoj, u doba kad treba osigurati milijarde eura sredstava za premošćivanje ove krize o kojoj se nalazimo, to Plenković izvanredno vodi. Ono što je njegov problem, po mom dubokom uvjerenju, to što on podcjenjuje emociju hrvatskog naroda i na tome mora jako dobro i posljedice toga za njegovu stranku i za državu onda u ukupnosti. Idemo pogledati, kad to govori taj jedan prilog iz Osijeka. Kolega da. Filip, koji vodi emisiju Replika na Osječkoj televiziji, je zabilježio neki dan nevjerojatan događaj. Javila mu se žena iz Borova Sela, a tragom ovih problema, dakle sukoba, polemika da, i svega da. Ostaloga, i tragom zapravo, idemo prvo pogledati taj prilog, video prilog 2 i nešto minute, pa ćemo komentirati to. To držim posljedicama zapravo tolerancije te dakle, velikosrpske da. I agresivne i militantne politike. Pa molim režiju, pustite mi prilog. Dobar dan. Dobar dan. Zovem iz Borova Sela. Izvolite. Evo ovako, prvo, dijete moje jučer je bilo uznemireno zbog one pesama i vikanja Ubi Srbina. To nije sramota za jednu državu. A drugo, kako vama smeta Šoškoćaninova ploča, tako i nama smeta možda vaši 12 predstavnika. A ko je njih pobio? Ko je na di su naši kako Srbi? Vaši, su? Kako vaših, draga gospođo? Naši Srbi di su. Kako vaših? Pa što onda? Pa Srbi su ravnopravni u Hrvatskoj sa većinskim hrvatskim kako narodom. Da ne, kako vaši? Pa nisu ti 12 redarstvenika i vaši redarstvenici. Pa vi živite u Hrvatskoj. Ne kažem u Hrvatskoj, ali di su Srbi koji su poubijani? Vi samo pričate o 12 redarstvenika. Di je Srbi što su ubijeni u Hrvatskoj? Gdje su Srbi koji su poubijani u Hrvatskoj? A protiv koga su ti neki pobunjeni Srbi ratovali? Protiv koga? Protiv koga, da. Jesu pa, oni, ja ne znam, jel vi živite u Hrvatskoj ili u Srbiji? Živim u Hrvatskoj, ne živim u Srbiji. I vi, što vi mislite, da vi niste ravnopravna kao svi drugi? Nisam, jer nemam prava nikakva. I god odem, nigdje ne dobijem posao kao nacionalna manjina. A nacionalne manjine imaju jednaka prava kao i djeca poginulih hrvatskih branitelja. Počevši nemaju, od prednosti, nemoj da lažete, to su laži. Počevši od prednosti pri zapošljavanju postoji kako u zakonima ne... RH. Osobe pa sa invaliditetom, pripadnici nacionalne manjine i bilo koje, tako i mađarske nije i češke. Nije to istina, vi je to laž. A što smo ja mi različite zakone čitali? Dobila. Žao mi je, gospođo, ali proučite dobro zakon, imate dostupno preko imam ja interneta. Zakon, ali digod sam ošaka kad kajem da sam iz Borova Sela i da sam Srpkinja, dobijem šipaka, ne posao. A vi tu tražite vaše, naše ratni zločinci. Gdje su vaši, što ste vi naše Srbe poubijali? Gdje su naši Srbi? Gdje su sam Srbi ubijali? Gospođo, jel vi živite u Hrvatskoj ili u Srbiji? Ja živim u Hrvatskoj, ali... Koja je vaša domovina? Je li vaša domovina Hrvatska? Moja domovina nije Hrvatska. Ja živim, ja volim Srbiju. Ali a dobro, ali gdje živite? Živite u... Nema u Boru, u selu živim i nije sramota da gdje živim. Dobro, ali zašto bi vas bilo sramota? Lažete kako su ljude ubijali. Kako vas nije sramota lagati? Znači, ko je pobio te ljude i masakrirao ih sjekirama? Sjekirama. Pa to ste gledali u filmu, vi niste niko normalni. Vi ste gledali neki film, vi ste glupavi. A vi ste došli na ta pasta, nije bolje. Strašno, hvala vam, lijepa, ugodan nam ostatak dana i doviđenja. Dakle, Filip Kuštro je dijete poginulog hrvatskog branitelja. Ovaj mladi novinar je dijete hrvatskog poginulog branitelja. I ja mu čestitam na psihičkoj stabilnosti koju je imao dok je vodio ovaj razgovor sa ovom ženom. Dakle, ne bi ona tako nastupila da ona ne zna da iza nje stoji hrvatska država. Da njoj neće biti ništa. Dakle, to je strašno. Dakle, na takav način reći da nije njena domovina Hrvatska, a očekuje od te iste države, očekuje sve. To se ne bi radilo da nije stvorena takva klima i ozračje. To ono o čemu govorimo i upozoravamo Plenkovića. Mora jako voditi računa da mu se ne poljuljaju grane na kojima sjedi temelji. Dakle, on jako dobro vodi vladu. Dakle, on dobro vlada.
Ali politika, ova koalicija koju je on napravio, ja sam mislio iz pragmatičnih razloga, ona je poslala na kraju poligon Pupovcu da spašava sebe nakon što ga se Milanović odrekao. Postaje li sve više opterećenje hrvatskom narodu? Postaje. Dakle, ja mislim da postaje i da je sve više vrijeme da on mora o tom voditi računa, obaviti si odvoljan razgovor sa njim, da on prestane sa takvim glupostima i takvim provokacijama. Ne bojimo se mi njega. Mi smo, što sam ja rekao na početku našeg razgovora, Anušić je sa Srbima ratovao kad je bilo vrijeme ratovanja. Ne treba njemu sad neko dokazivanje, junačenje hrvatstvom, nečim ko što rade ovi naši nesretnici sa desnice koji misle da je to jedina tema u Hrvatskoj. Nije jedina tema, milion je drugi tema, teški, složeni, gospodarska situacija, društvena, politička i svaka druga. Ali ovo je ono što nas dotiče i što jedan dio hrvatskog naroda duboko ovoga vrijeđa. Dok mi na desnici, pod navodnicima, se vodi ovakav jedan glupi, besmisleni rat, dotim se nama u njedrima, na razvalinama SDP-a, stvara nova platforma koja će biti puno opasnija od SDP-a. Odnosno, doće vrijeme, vjerujte mi što govorim, evo, ja sam imao problem svoju putiću, sam ja uvijek bio rano za Kukurijeko, pa mi glavu su mi otpilili. Doće vrijeme kad ćemo mi plakat za Ivicom Račanom. Vjerujem da će doći vrijeme da ćemo govoriti da je to bio državotvoran čovjek, da je bio državnik, da je jaka sam... Govorite o odnosu na Možemo i ove platforme. Odnosu na Možemo, naravno. Dakle, stvara se nova platforma, brutalno opasna, posebno ovdje u Zagrebu je opasna. U Splitu mislim da Mihanović i Kerum da će ući u drugi krug i da tamo nije tolika dramatičnost. Iako treba i to sasjeću korijenu, ali u Zagrebu se vodi odlučujuća bitka, ja bih rekao, za ove lokalne izbore za Hrvatsku, u kojima ja ne obraćam se više niti vostima tih stranaka, njima ne vrijedi govoriti. Dakle, oni su u svom nekom filmu gdje oni prate, ne znam, unutar sabora ljevicu protiv HDZ-a, suglasaju za sve što god treba, jer mi smo, što kaže Grmoja, ako smo oporba, da smo oporba, to su budalaštine. Ja se obraćam ljudima u Zagrebu, biračima u Zagrebu, posebno Dubravama, Sesvetama, dakle, istočnom dijelu Zagreba, koji su srce bili nacionalne politike u gradu Zagrebu. Ne obraćam se onima koji su u 45. ušli, pobili njihove obitelji, ušli u stanove. Oni su se integrirali oko Možemo i te strukture, naravno. Da, i tako dalje. Moramo znati da iza tih Tomaševića stoji Rada Boris, stoji Vili Matula, tu je Kata Pejnove, Selakovski, ma to je cijela ta priča. Dakle, moramo voditi računa da ove izbore u Zagrebu moramo dobiti. Dobiti ih možemo samo ako birači prepoznaju tu opasnost koja se nad nas nadvija. I ja sam nezadovoljan, ko kritičnije govori od Plenkovića nego mi danas. Ali je HDZ matična stranka ovdje u Zagrebu koja može dobiti te izbore. Nijedna od ovih drugih stranaka ne može dobiti, niti imaju kadrove, niti imaju ljude, niti imaju logistiku, niti imaju moć, tako dalje. Prema tome želim upozoriti naše ljude, Hrvate, grada Zagreba, da se ne daju navući na neke najniže te podmetanja, neke strasti. Dakle, svi mi možemo hrvatovati, svi mi možemo ustašovati, svi mi možemo, ali nama je ključno je da je Filipović jasno rekao da ako on bude gradonačelnik, nema povratka Tita. Dođe li bilo tko ovi drugi, vraća se Tita. Moramo zaštititi politiku Ivana Anušića, da. Tome Medveda, Davora Filipovića, čitavu niza ti ljudi. I Plenkovića, dakle, za vanjsku politiku. Gordana Plenković, Radmana, Grlića. Plenković, dakle, vanjska politika, to odlično. Međutim, ova politika, ova nacionalna politika, ona u ovim izborima mora ona preuzeti, ja bih rekao, dominaciju na ovim izborima. Ne može se dopustiti da koalicijski partner u svom glasilu, u svom biltenu vrijeđa potpredsjednika stranke, koji je jednog od najjačih ljudi, i da predsjednik te stranke njega kritizira, a da ovoga koji je to napravio, da njemu ne kaže ni riječ. Možemo li ovim ljudima koje sam nabrojao, za koje znam da su pouzdano, dakle, da su nacionalno tvrdi ljudi koji nikada neće dopustiti, dakle, i u kojima postoji potencijal da donesu zakone o zabrani zločinačkih simbola Tita, Šoškočanina, četništva i neprijateljstva prema Hrvatskoj. Tu imamo jednog, recimo, u Suverenistima, dakle, saborskog zastupnika Sačića, ratnog junaka. Tu imamo Prkačina, vašeg kolegu, dakle, tu imamo Vrkljana, imamo čitav niz sjajnih ljudi, dakle, danas na cijelom spektru, i to bi trebalo koncentrirati, a ne razdvajati. Recimo, kad je u pitanju razdvajanja o kojem smo govorili ovdje, nevjerojatne laži koje se s jedne te nesretne televizije emitiraju pod patronatom Domovinskog pokreta, molio bi samo da se osvrnemo još na nešto. Dakle, nedavno je zabljesnuo u svojoj famoznoj propovjedi i gužva se na neki način stišala malo, mladi svećenik Pater Gebric. Nakon toga je nacionalna hrvatska desnica u njemu vidjela božanstvo. Njegovo svjedočenje Isusa
i vjere. Pa onda kasnije repriza tog svjedočenja u ovoj emisiji o kojoj smo govorili. Dakle, ima jako puno propusta koje je dosta nepopularno reći, ali dužnost nam je te stvari upozoriti. Recimo, kad govori o izjednačavanju, dakle, o bradatim sveštenicima, idemo to prvo. Hajmo ovako, dakle, sama ta propovjed je meni je zasmetalo što on na kraju citirao pravašku himnu koju sam ja i Thompson autor. Dakle, lijepo li je Hrvat biti, majko, falati. To je pravaška himna koju sam ja s Thompsonom za Hrvatsku stranku prava svojedobno smo je dogovorili, uglazbili i tako dalje. Međutim, sadržaj njegove propovjedi je bio katastrofalan. Bradati sveštenice, koji sveštenic vam govori? Ne bih rekao da on je rekao sljedeće da je glas za SDP, Možemo i HDZ, da je to glas ne za Hrvatsku. Dakle, to je bilo nešto što ja ne mogu paziti. On je rekao da je jednaka pozicija, to je ono što je počela izbora predsjednički, je počela ta kampanja. On se uključio u kampanju jedne male političke opcije, manje. Ali i ljevice koja godinama O ljevici da ne govorim. Kojima je najjača dobit kada neko uspoređuje da je HDZ jednako SDP. To je dobit za SDP, a to je smrt za HDZ. Dakle, on je rekao da je Možemo i HDZ praktički isto. Dakle, Možemo, kome je na čelu Tomašević, koji su tražili, na primjer, ovdje na Savici zabranu izgradnje crkve. U Travnom na Savici, koja je cijela... I neki drugi stvari. Dakle, za LBGT zajednje. Dakle, sve ono što je protivno kršćanstvu. I druge, koji su tražili ukidanje vatikanskih ugovora. I istjerivanje vjeronauka i škole i svega ostalog. I sustavno to traže. A sa druge strane imate Plenkovića, koga smo kritizirali danas, koji je rekao, mislim da je to bilo prošle godine u veljači, rekao je dok sam ja na čelu vlade i na čelu HDZ-a, nikad neće vatikanski ugovori biti poništeni. Ti vatikanski ugovori daju snagu katoličkoj crkvi u Hrvatskoj. Dakle, ovaj mladi svećenik koji je očito i neiskusan i to, on je sebe doveo u poziciju da stavlja u isti koš antikršćansku platformu kontra kakve takve prokršćanske opcije kakva je HDZ sa svim manama, da ih sad mi ne elaboriramo, ovdje smo i 100 puta. S druge strane, on je spomenio bradate četnike vezano, mislio je na Stepinca i tako dalje. Isus je počeo svoj pravi pohod kada je u hramu rastjerao svećenstvo, farizeje i tako dalje. Ako je tio bi do kraja fajter i katolički svećenik koji svjedoči istinu o Stepincu, onda je trebao reći da je zato što da nije krivi srpski sveštenici, ni Irinej, ni onaj koji je sada, Porfirije, ni onaj prije što je bio Pavle, nisu oni krivi što Stepinac nije već proglašen svetim, nego katolička crkva je naša dopustila formiranje pravoslavno katoličkog povjerenstva da nešto tobože utvrđuje o Stepincu. On je trebao reći da to katolička crkva nije smjela napraviti, poslati poruku biskupima. Ne, najlakše je bilo optužiti Srbe, ali on je iz Zenice. Koliko sam vidio taj dečko, on je iz Zenice. Ja sam bio u Zenici na izborima 96. godine. Danas kad to gledam, pitam se, jesam ja bio tada normalan kad sam išao tada u Zenicu na izbore. Bilo je nešto pravaša pa smo išli ovoga tamo. Tamo sam viđao samo Bradonja, nisu bili četnički Bradonje. Njega je pitao, dakle, kolega u Mučahedini, pitao ga je zapravo kako je stanje Hrvata i on je rekao da je zato kriva politika, međutim nije se usudio govoriti tu o Bradonjama. Zašto? Vi na Z1 i kod Bojanca ne možete reći ništa protiv islama, nemojmo sad spekulirati. Ja neću ja po tome spekulirati zašto ovoga i tako dalje. Međutim, onda je morao biti do kraja otvoren, jer u Zenici nisu Srbi protjerali Hrvate, nego su i muslimani protjerali. I o tome to se mora jasno reći. Dakle, ako ti želiš biti svjedok vjere, svjedok istine, onda mora, ali najviše me zasmetilo, ajmo čak sad rećemo do nekog iskustva. Jako je politički ušao u utakmicu, onda više nisi samo svećenik, onda si ušao u političku arenu. Najviše mi je smetalo što je dopustio u toj misiji takvu vrstu niske manipulacije gdje se Filipovića do te mjere izvrijeđalo da je to van ljudskog ponašanja. Lagalo se, a on je to odšutio. On je kao svećenik morao reći da ne želi sudjelovati u manipulacijama jer on mora štititi ljudsko dostojanstvo osobe. Taman da je sve istina, on mora stati u obranu zaštite dostojanstva osobe kao katolički svećenik. On je pustio da Velimir u 2-3 navrata na najbrutalniji način vrijeđa i Filipovića i Plenkovića na način koji je lažan.
Dakle, na način koji je lažan i sa montiranim ovim prilozima da, stvara... Ne, to se, to se tako ne radi. To svećenik ne bi smio sebi dopustiti, ne bi smio. Nemoćemo propisivati pravila ponašanja bilo kome u medijskom prostoru. Ja sam, samo da završim, ja sam prvo mislio reagirati, ne reagirati, nisam odmah reagirao, jer ne volim ja sukobe sa bilo kim iz katoličke crkve. Ja sam katolik, uvjereni, praktični vjernik, međutim, ovu prigodu ne mogu ne iskoristiti, a da na to ne reagiram. To mu je velika greška, to je nedopustivo i jako mora voditi crkva kada pred javnost, kada prikazuje sve te mise koje se prenose na hrvatskoj televiziji, da vode računa kojim drži propovijed. Da se ne instrumentaliziraju da te stvari politizira. U dnevno-političke svrhe. Ako već niste bili jasni kada treba biti, nemoj, brate, biti ni sada. Nemoj biti ni sada. Jako loša priča. Imamo 5 minuta do kraja emisije i 2 pitanja. Jedno vrlo kratko. Mi smo, i to ćemo morati u posebnoj emisiji raditi, govorimo o paralizi političkog sustava. Očito HDZ nema snage iskoračiti, riješiti se pitanja te polarizacije. S jedne strane, radikalizacija Pupovca, velikosrpske politike, ultraljevice oko Možemo i svega živog. S druge strane, takozvane desnice koja huška zapravo naciju na njihovim onaj spinovima. Dobro. Nisu nam... U čemu je kvaka i zapravo šta se skriva iza toga? Nisu nam problem Srbi u Hrvatskoj nikako. Oni su jaki koliko imaju potporu u hrvatskom političkom... Gdje je kobna pogreška HDZ? Kobna pogreška je 99. promjena izbornog zakona kada je Šeks sa genijalnom svojom jednom kombinacijom tada osigurao život HDZ-a gdje je podijelio Hrvatsku na 10 jedinica. Jel, tada je to bilo, ajmo reći, opravdano da HDZ preživi odlazak Franje Tuđmana i tako dalje. Međutim, 2003. godine, nakon, ajmo reći da i tada HDZ pobjedio temeljem tog izbornog zakona, jer su jedinice krojene gdje HDZ može dobiti izbore, 2003. godine kada je HDZ odnio opet uvjerljivu pobjedu, gdje smo i mi prošli izvrsno temeljem toga zakona, HDZ morao ići na redefiniranje toga izbornog sustava, jer podjelom Hrvatske na 10 jedinica umrtvljena je hrvatska desnica koja je tada mislila da može popabličiti jednog zastupnika tamo, jednog tamo i nikad se nije više poslala nakon rušenja mene. Nije se stvorila nacionalna integracija. Ne samo to, nego je 2003. godine promijenjen ustav u kome je pod Pupovčevim pritiskom, jer im ustrebali su te njegove 3 ruke za donošenje parlamentarne ove dvotrećinske većine, je definirano da mogu biti samo 3 zastupnika iz dijaspore, a 8 zastupnika ovoga manjinaca. I od tada, i tada Sanader vraća političko srpstvo u život Hrvatske, koje evo do sada je se razvilo u ovu situaciju kada su najslabiji, oni su danas najslabiji, a naprave imaju najveću pomoću, najveće probleme. Zapravo, više su puta o tome govorili, time ćemo zapravo prijeći preko ove teme, ostavit ćemo samo nešto i za vaše, dakle, vašu suradnju na ovim izborima. Činjenica je da se iza te priče sukoba, trajnog, latentnog sukoba između velikosrpstva i takozvane hrvatske desnice koja brani hrvatsko srpstva, zapravo skriva tiha okupacija Hrvatske od strane nasljeđenih struktura bivšeg režima, tih globalističkih struktura i svega ostalog, ali o tom ćemo u jednoj drugoj emisiji. Uvjet za to je promjena izbornog sustava. Vi nije li u kontradikciji, 2 minute, evo 3 minute do kraja emisije, nije li u kontradikciji da Anto Đapić, na neki način već legenda pravaškog suverenističkog pokreta u Hrvatskoj, u Osijeku podupire HDZ, odnosno Anušića i Radića. U Vukovarsko-srijemskoj županiji podupirete Dabru, dakle Domovinski pokret i Penavu. U Zagrebu Filipovića i HDZ. U Gospiću Dadu Milinovića, a u Splitu Vicu Mihanovića. Ništa nije čudno da imam potpuno neovisnu poziciju, imam iskustvo i znanje, znam procijeniti ljude. Ja na ovim izborima, dakle kad su izbori parlamentarni, onda morate voditi računa da glasujete o nacionalnim politikama. Kada imate lokalne izbore, glasujete također o politikama i to nacionalnim, ali glasujete za ljude koji će to predvoditi. Dakle, na Osječkoj županiji, gradu Osijeku, ja tu nikakvi nisam imao zazora. Anušića znam, što su gledali 100 godina. Radić je dijete hrvatskog branitelja, odličan. On je mlad, ali iskusan političar i mislim da imamo velike šanse pobijediti već u prvom krugu i on. U Vukovarsko-srijemskoj županiji, dakle, Dabru smo podržali, je procijenila to naša županijska organizacija koja cijeni da on izvrstan bio do župan, da on prava hrvatska opcija i ja znam ako on pobjedi da on neće ugrožavati ove priče o kojima mi danas govorimo. Ni on, ni Penava. Koliko god imam ja primjedbi na Penavu i na ovo, ali u ovom trenutku smatram da on isto jedno od kvalitetnih rješenja. Što se tiče Like, tu je stvar meni više nego jasna. Dakle, rekli smo da je strateško pitanje Slavonija, drugo je najvažnije Zagreb, ali jednako je strateško pitanje Hrvatske, Banovina, Kordun i Lika. Na tom području imamo jakog
čovjeka koji je Dado Milinović, koji je svojim čitavim životom političkim pokazao da on u odnosu na konkurenciju Space Shuttle, a da u nacionalnom smislu to je čvrsta korijenika nacionalna i dao sam, stvarno sa gustom sam dao. Pa, njegov protukandidat glavni je bio na listama i SDP-a i HNS-a i sad je tad ispada da taj dobar HDZ-ovac, a da Dado Milinović ovoga nije. I naravno u Splitu svim srcem podupirem Mihanovića, ako bi ne bilo mrsko ni da Kerum zabilježi rezultat veliki. Ovaj ima jednu priču svoju, Mihanović, dakle tu, ne znam, intelektualnu, programsku, tako dalje. A Kerum je narodni čovjek, pravi Hrvat i tako da ako i on pobjedi, ne bi mi to bilo ni, meni ništa dramatično. Ali je najvažnije da se tamo Puljka eliminira iz šanse da uđe u drugi krug. Ovdje da pobjedi Filipović. Dobro, više ste nego dovoljno obrazložili ovdje onaj. Ali pozoram ponovno Zagreb, Hrvate, Zagreba, svi pamet u glavu, svi izaći na izbore i osigurati drugi krug Filipovića, onda je naša pobjeda apsolutna. I prestati slijediti ljude koji lažu zapravo, predstavljajući to kao bitku za Hrvatsku. Pa ne, to nikakva bitka za Hrvatsku, to je bitka za hranidbeni lanac koji je svaki dan sve manji i manji. Treća kampanja ovakvog modela je iracionalna ili nešto iza nje stoji. Jer to da ti odbijaš praktički vlast, dakle, pokret je mogao ući u vlast nakon parlamentarnih izbora, nego su rekli ne može biti Plenković, pa ljudi od krvi i mesa, pa ne može ti pobjednik u izbora reći da ne možemo biti dio vlasti. Mi njega možemo kritizirati, danas smo ga kritizirali, ali on vodi vladu izvrsno. On ima taj problem ove koalicije i ima problem, možda taj nema senzibilitet koji imaju neki drugi ljudi u HDZ-u, ali će on to vrlo brzo, ja mislim, shvatiti da možemo uskoro očekivati preslagivanje u hrvatskoj vladi. Anta, hvala vam na gostovanju u Budnici. Hvala vam na pozivu. Poštovani gledatelji, u ponedjeljak u Budnicu dolazi po mnogima osvježenje u hrvatskoj vladi. Ministrica evropskih fondova i regionalnog razvoja, gospođa Nataša Tramišnjak. Tad ćemo razgovarati o tome hoće li Hrvatska imati kruha, s obzirom da je ona zadužena za to da se silne milijarde o kojima se govori u Europi na neki način dopeljaju u Hrvatsku, da se usmjere i da se od njih stvori bolji život, a nadam se da ćemo do tada riješiti, dakle, i ova politička koncepcijska pitanja. Do ponedjeljka na večer, ugodnu večer i hvala vam na pozornosti.